Dobar dan svima, dobrodošli u moj e, novi podcast. Znate što, ovo tu je doslovno on, ali doslovno. E, ovu najavu snimamo drugi put jer znate kako se počeo smijati prvi put, ali evo ga smije se sad opet. E... Zato što ne znam, da li da nastavim ili da te prekine. Hvala ti puno što si me zvala. Pa oma. dobro mi Među došlo. Ovom, Bolje te našao. Kažeš malo da se nismo vidjeli dvije godine. Mhm. Mm ali zapravo to moram reći i tvojim gledateljima. Instagram čini čuda mm -hmm. i znamo apsolutno sve jedni od drugima. Gdje smo, šta jedemo, gdje treniraš, kad si otišla svojima, <laughs> ko ti je novi momak. Nemaš... Yep. Nemaš tih noviteta, da <laughs> ja, nešto ne izgledneš. Ne <laughs> ja pratim isto tako jako puno tebe. Inspiriraš ne samo na društvenim mrežama, već inspiriraš svojim načinom života. Mi ćemo probati malo njega isfecirati koliko je moguće Naravno. kroz ovaj podcast i publiku koja nas gleda i prati. Za sam početak, reci mi kako si. Snimamo ovo na dan kad je tebi rođena, nemitiramo ne se na no dva tjedna. Poslije taman uoči lištinskoga. Zagreba kojeg jako jako voliš? Pa jako volim i iskreno baš baš sam ponosan što sam ovaj uspio doći i par dana uraditi nekako na, na pravi način promidžbu uh, najavu tog koncerta i reći. Um, I koliko sam uzbuđen i kakav će koncept zapravo koncerta biti. Ti sama znaš, mm -hmm. prije... Jel to bio još dvije godine? Prije dvije godine prije dvije to što sam godine. Me gledala Ti si me gledala u Lisinskom i ja više uopće o tom koncertu ne govorim kao o koncertu. Jer to više nije koncert. Mm -hmm. To je potpuno drugačiji domašaj. Um, jedan performing koji ima katarzičnost u sebi što je vrlo netipično za koncerte današnjice. Ali Bar... tvoj svaki je. Tvoj pa je. svaki je doslovno to evo osobno sam prisustvovala, vidjela, doživjela, osjetila, nevjerojatna stvar, nevjerojatna magija se Ali znaš zbog trenutku. čega? Ana? Ja mislim da je to kao što i ova tvoja emisija ono ad hoc snima se sve u komadu, nema seciranja, sve što kažeš ide u, u, mm -hmm. u eter a nekako čini mi se da je do iskrenosti toga što ti kažeš iskreno iz srca, što poručiš, što otpjevaš, što gestikulacijom, pokretom, samim izlaskom na scenu, mm -hmm. meni je izlazak na scenu već priča za sebe. Znaš, yeah. razmišljam o tome što će biti na glavi, da li ću imati nešto u rukama, koja će biti uvodna pjesma, koje muzičare ću odabrati i sama znaš da su uvijek muzičari mm -hmm. koji dolaze ono, iz Europe i a, koji nisu nužno vezani za sebe, dakle mm -hmm. ja sam htio da ti ljudi zaista doprinesu i donesu neki, neki novitet, nešto svoje, mm -hmm. neki svoj melos iz Turske, iz Bugarske, iz Makedonije, Njemačke, odasvod i oni stvarno to čine, ali sam ih birao srcem, kao što vjerujem da i ti u svom poslu zoveš sebi za, za i suradnike i ljude sa kojima želiš da pričaš o njihovom životu, o, o kreativnosti, o projektima. Biraš ljude koje voliš negdje i lično, mm -hmm. koji su ti inspiracija, motivacija, tako i ja. Naravno, u prošlosti imao sam iznimke, imao sam pogreške na kojima sam učio, mm -hmm. ali sad više ti pogreški nema, sad je samo prepuštanje. Pa da se vratim tom prepuštanju, zapravo taj koncert je prepuštanje jedno istinsko prepoznavanje mene i publike ali da bi došlo do toga da. trebalo je proći puno puno toga pa vidi trebalo je proći deset profesionalnih godina mm -hmm. bavljenja ovim poslom dakle dekada ali iza te dekade deset godina a, suočavanja sa svim i svačim što društvo kao takvo konzervativno vrlo primitivno i vrlo skučeno daje i, i, i na svaki moguć način želi da te iskleše i da te formira po nekom svom maršinu. Mm -hmm. Međutim, znaš, kad si anonimus, s jedne strane je to mnogo teže, mm -hmm. ali možda i, i malo i lakše, mm -hmm. znaš, zato što da, da. niko javno ne zna o toj borbi. Međutim, kada ta borba postane globalna, kada ona postane onako... A, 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 borba i za druge u kojima se ti svi drugi prepoznaju i, i, i čini mi se na sve moguće načine jačaju. A, onda, onda ti imaš misiju, onda je to tvoj zadatak. Tako da trebalo je prvo da ja sam sa sobom a, suočim se i sagledam stvari. Što želim od svog života, što želim biti i ko sam ja zapravo. I da budiš hrabar. I da budeš hrabar. Baš sam, baš sam rekao u jednoj od emisija, pričali smo na temu hrabrosti. Bez te hrabrosti ne bi bilo ljubavi, ali bez te hrabrosti nema ni istine. Znaš, ako pogledaš u bilo kom segmentu života između dvoje ljudi koji se kao privlače, vole, uslovno vole, ali ako nema hrabrosti da ti kažeš apsolutno sve i da priznaš apsolutno sve, sve svoje osjećaje, emocije, a, ne znam, slabosti, mane, a, onda tu naprosto nema, nema suštine, a bez te suštine si potpuno prazna, ono, tabula raza. A ja to nikada nisam bio. Evo, ja, ja i, i, i unazad 15-20 godina imao sam što za reći, imao sam što za poručiti. Nisam slušao muziku koju je slušala moja generacija. Nisam išao u kafiće gdje su išli moji, moji vršnjaci. Dakle, uvijek se negdje to nešto drugačije kristaliziralo. A daj mi reci, ali što ti je dalo samopouzdanje da budeš drugačiji? Dom. Majka, moje dvije sestre, jedna sestra bi se šminkala kao Boy George, dakle u dugine boje, to je ono što se sad vraća, to ćeš vjerojatno sad ti ured pošto se znaš šminkati. Um, ona bi prije nego što bi izašla vani, ona bi mene našminkala tako kao malog mini junior Boy Georgea i otišla bi vani, ja bi ostao kući i sjećam se dobro tih scena gdje bi ja kačio Mara me za neki mamin remen i vrtio se. Ja to u stvari dan danas radim. Znaš, na toj sceni ja nisam samo dualna osoba. Svi smo dualne osobe, ali ja ne predstavljam samo muškarca, ženu, nego je tu i to dijete. Dakle, ta jedna trojaka, um, trojaka slika o, o, o biću. Čak što više pričao sam skoro o tome koliko je bitno pričati da mi nemamo roda. Da mi u, uopće kao, kao, kao ljudsko, ljudska bića, ne imamo rod. Sve je to neka društvena norma koja nama se nameće koja, nam, koja nam dolazi. Um, i, i takva kao nametnuta pravi razdor između svega. Pa pogledaj sada i, i, i za neki 50 godina koliko će ti biti grupacija. Mm -hmm. um, ja, um, ne znam, ona, on, ono, them i, i slično. I sve će opet doći, ja mislim da će konačnica biti ljudsko biće. Mm -hmm. koje je oslobođeno roda i vjeruj mi da sam najsretniji kada vidim u nekom upitniku ili na nekom dokumentu gdje se mogu kao ostali izjasniti jer apsolutno ne želim niti jednog trenutka da ni podaštavam ženu u meni, ni muškarca, mm -hmm. ni, ni to dijete. Hoću da je apsolutna sloboda i na sceni i van nje. Kako ti je danas živjeti tu svoju slobodu kompletno, autentično? Jako Jer... divno. Evo, pomeo sam Zagreb sa mojom suknjom. I dakle, štiklama. I štiklama. Dobro, danas sam ti uravno, ali... Um, ali divno. Zapravo ti, ti stvaraš svoj mikrosvijet i od tog mikrosvijeta svoj makrosvijet. Uh -huh. Sa porukom, sa gestom, sa dijelima, sa onim unutrašnjim bitkom koje, koje je vrlo jasno i vrlo snažno progovara. Tako da ja sad ne radim uopće kompromise. Mm -hmm. Znaš, o, uopće nije vrijeme kompromisa. Poslije deset godina valjda sam se najeo svih negativnosti, nagledao svakakvih ljudi, a, naslušao svih zala, aždaja, nemani. Va, valjda je negdje vrijeme da podvučem liniju mm -hmm. i da kažem that's enough, ja sam to nadrastao. Mm -hmm. E kad to nadrasteš onda se... Si ja moram to divno sada da kažem, onda si u oblacima. Vjerujem ti da jesi. E, Božo, jako si iskren u onom što radiš, onom čime se baviš, ali spomenuo si na samom početku razgovora Instagram, komunikaciju s ljudima, u svemu si iskren. E, protekle dvije godine su bile nevjerojatne za glazbenike, u svakom smislu riječi, doslovno mi je odrezano Uh, ono zbog čega postojite i živite i dišete. Da. U sve to skupo teška godina što se majke tiče i bolesti. Uh, kaži Tako mi je. što ti je dalo snagu uh, u cijelom ovom periodu i kako je mama? Pa, znaš kako, zapravo ja sam ti vrlo spiritualno biće. Za mene je religija ljubav, Bog ljubav i tu je cijela definicija o tome. Dakle, ja, ja ne polemišem niti bilo kako ni podaštavam sve nešto drugo, a da glorificiram samo jednu religiju. Ne, kod mene je religija ljubav i dobrota. Kada imaš ta dva segmenta, te dvije karike onda apsolutno možeš da se, da se pozoveš i da kažeš da si vjernik jer nemaš zla onda prema bilo kome drugome i nemaš čak niti pravo da bilo koga osuđuješ i da uperiš prstom u nekoga drugačijega A, jako teška godina A, za mene je to bio task, odnosno zadatak koji je bio vrlo Uh, u nekim segmentima vrlo ne rješi. Međutim, ja se nisam mogao osloniti ni na koga. Moje sestre su divne, privržene prema mami, ali nisu tako jake. Trebalo je podnijeti operaciju, trebalo je podnijeti sve te kemoterapije. Ona sa nekih 40 kilograma, sa svim tim otrovima i, i, i svim što je naprosto moralo da se desi, ja sam bio tu negdje stijena koja je morala da bude oslonac, neko ko će je ponijeti na kraju krajeva i na peti sprat, onako na leđima, pa se isplakati negdje iza čoška da ona to ne vidi. Dakle, vrlo jedna mučna situacija, ali sam uz taj jedan univerzalni sklop, odnosno jednu sintezu, simbiozu sa univerzumom koju ja imam i to, izvojevao. Nekako došlo je kao pobjeda, pobjeda ljubavi nad, nad bolešću, nad bilo čime što može da bude negativno i da poremeti taj sklad. Kaži mi kako i na koji način njeguješ tu sintezu između njega gore i svega? Pa vidi, treba. od uvijek je bilo vrlo jas, vrlo je jasan taj razgovor. Čak u trenucima kada sam se dvoumio oko nečega i kada nisam iznalazio rješenje, rekao bi Bože uzmi, uzmi, uzmi moj život u svoje ruke i odluči evo ti odluči što trebam učiniti kada sam bio vrlo u nekim neizvjesnim situacijama u nedoumici i slično i vjeruj mi da taj univerzum i djeluje tako on negdje ako prepozna tvoju iskrenu želju neku tvoju jaku motivaciju i neko tvoje jako stremljenje on i kako radi on, on je apsolutno kao onaj najvjerniji psić koji ako vidi da, da, da ti goriš za to nešto on će, on će sve učiniti da ti bude a, da ti bude background i da ti bude ono vjetar u leđa tako da nemam ja te strahove nemam ja ta kolebanja to je bilo vrlo jasno da se moram osloniti na njega, da mu moram potpuno vjerovati, intenzivirati, intenzivirati možda moju i zahvalnost još jaču. Jer kod mene je molitva samo zahvalnost. Nema ono daj mi Bože, daj mi ovo, daj mi ono. Ne, pa nismo na lutri. Dakle, postoji samo konstantna zahvalnost. Hvala ti za svaki ovaj trenutak, za ovaj danas, za moje koncerte, za, za sve meni drage ljude. Čak što više, evo moram ti priznati i za ljude koji su mi bili a, stramputica, neko ko, ko bi mi htio da stane na put, na, na put i da, da, da me onako dobro potabana. Mm -hmm. To se nikada nije desilo iako sam imao strašne situacije. Ali sam u toj nekoj svojoj mantri, svojoj molitvi rekao pa pogledaj i te ljude jer su to vrlo nesretni ljudi. Možda kad bi bili sretni, sigurno kad bi, ne bi bili sretni radili. ne bi to činili. Ne bi imali takve misli. Uh -huh. Tako da čini mi se da mi je i to ojačalo i negdje pročistilo, kanalisalo taj moj put. Uh -huh. Reci mi što tebe puni osim tvoje publike i koncerata koji su zaista magija? Pa, zapravo, kao što je rekao malo čas, ta ljudska dobrota, mm -hmm. volim, volim, volim dobrotu prepoznati, volim je vidjeti, volim humanost, volim umjetnost, mm -hmm. volim kada neko živi tu svoju umjetnost, volim iskrenost sve me to negdje motivira. Možda je to moja glavna inspiracija. Mm -hmm. Naravno, ti znaš da ja puno čitam, puno posjećujem, puno pišem, puno antikvarnica. Znaš, gdje god da odem, gledam da fotografišem jako puno, da mi to ostane izabilježeno onako i kroz fotografiju, pa da ja to mogu onako retrospekcijski vraćati. Mm -hmm. pa, um, čak što više, možda glavni razlog zašto sam ja studirao arheologiju je što ja kao djete sam osjećao kao mediji prostor u kome se nalazim tipa da su to neke srednjovjekovne kule i slično. Dakle, dešavao mi se taj flashback mm -hmm. te, te neke starine i slično i to je zaista bio jedan od razloga da, da, da kopam po starini. Ali nevjerojatno si čega se uhvatiš yeah. to dok ne dovedeš do savršenstva, ne puštaš. Yeah. Znamo, čitali smo puno puta, slušali smo te, znamo da si samouk. Ali to je zapravo teži put. Pa jeste, ali znaš što, Ana, reći ću ti ipak nešto. Zarad svih zlih jezika, znaš, ja sam ipak uradio jednu vrlo važnu studiju, životnu studiju, da poradim na tome, da poznajem note, da mogu da komponiram, da sad ulazim u fazu kada vrlo interaktivno radim sa instrumentima, sa basom, sa nekim sazom, sa baglamom i svim tim tradicionalnim instrumentima koji su meni vrlo srodni po pitanju sevdalinke, znaš. Mm -hmm. Tako da nisam, nisam učinio nešto po tom pitanju da sam rekao aha, to je konačnica, ja sam savršeno to uradio kao, kao urođeno, kao, kao neki urođeni talent i ja sad tu ne želim nikakvu uh, gradaciju. Mm -hmm. uh, dakle, gledam da i po pitanju disanja, po pitanju svega onoga što meni kao, kao vokalisti, mm -hmm. kao, kao pjevaču, performeru može pomoći, gledam da to naučim. I vrlo me obraduje kada mogu to da naučim od nekih ljudi. Međutim, nikada nisam išao na te časove, niti klasične glazbe, ni slično, jer nisam ti od niko da me fizički usmjerava. Sve ono što sam naučio, naučio sam preko interneta, Dakle, i sama znaš, danas je sve dostupno, mm -hmm. a, dok sam kući upalim par tih nekih a, tutorijala. sati, tutorijala mm -hmm. koji mi stvarno puno pomognu, a, pogotovo kad su ovako neke promjene vremena, kada je vrlo teško mm -hmm. sačuvati glas, bez obzira što ja nemam nikakve poroke da to bilo kako degradiram, ali znaš, prekladiš se i što sad? Moraš to vratiti ponovno u stanje mm -hmm. a, kada možeš funkcionirati najbolje moguće. Sad ti rekao poruci, nemaš Imaš li neki porok svoj bilo kakav? Pa vidi, ja ne bih rekao da je to porok, ali, ali um, možda sam nekad surovo iskren. Aha. Uh, kroz godine koje dolaze, ja sam još uvijek u 30 mana, nemoj me gledati tako kao da imam 130. <laughs> ali, ali nekad se ipak ugrizem za jezik i kažem pa izbroj do 10, izbroj do 10 umiješ li izbrojati. Međutim, uh, vrlo, vrlo temperamentan, vrlo emotivan, ali lakše je kad sve ide van nego kad se trpa po Je, umutra. Ali vidi, ako si javna osoba moraš nekad nešto sačuvati, ne smije sve istrljati, Tako da vidi, ipak sam naučio jednu lekciju. Znao sam istrtljati puno, puno intimnih stvari iz mog privatnog života. Koštale su me, dakle i suza i nerava i svega. I onda sam došao sada u stadiji gdje ja kažem neću ništa reći o svom privatnom životu, ljubavnom životu. Uhum. Ako me pitaš voliš, reći ću volim i to je to. A znaš šta mene zanima? Koju <laughs> muziku ti najviše voliš slušati i koji koncerti su ti ono da ćeš ih pamtit, ma za uvijek? Joj, Ana, to ti je meni teško pitanje, ha? Bona. To si mi trebala poslati na Instagram da pripremim ti ovaj čitab. <laughs> vidi, ja ti kod dijete sam slušao vrlo eksperimentalnu glazbu, mm -hmm. znaš. I glazbu koja nije baš tipična. Um, naravno, taj neki blues, soul, Stevie Wonder, um, Uh, kao što je rekao bili idol i mm -hmm. to su sestre slušale pa malo i ta primjesa tog nekog roka i znaš sve to bilo malo prožeto i sa nekim punkom. Uh, međutim, uh, mene ti užasno zanima ta tradicionalna folk glazba mm -hmm. iz svijeta mm -hmm. generalno. Ali Perzija na primjer, mislim mm -hmm. da su uh, iz Perzije najbolji pjevači i oni ti imaju čak da se sve nije desilo kao što se je desilo. Ja sam ti imao plan da otputujem na mjesec dana na to slavujsko pojanje. Oni imaju to slavujsko pojanje gdje je bukvalno kao da, kao da, ja ne znam kako to objasniti, to je kao neko grgljanje, grgljanje tog tona. Uh -huh. A, to nije kao naše ispjevavanje, Aha. niti neko bizantijsko Aha. ispjevavanje. Dakle, vrlo nešto onako specifično i vrlo teško. Tako da slušam raznoliko od, od johna zorna pa ne znam evo koga sada iz, iz današnjice um, malo si me zatekla ali naravno da se dotaknem i, i ljudi kao što su i um, Beyonce mm -hmm. ili šta ja znam volim, volim zapravo ljude koji rade interaktivno, koji su vrlo, vrlo sinhronizirani, koji vrlo konstruisano imaju koncert. Znaš, to nije koncert gdje ti dođeš samo ispred mikrofona i pjevaš. Mm -hmm. That's boring. Mm -hmm. Znaš, da je, da je najdivniji glas, to je po meni malo dosadnikavo. Počne se vrpoljiti i slično. Međutim, otišao sam prije dvije godine na uh, koncert um, u Ljubljani. Mm -hmm. Bila je ova uh, Hindi Zahra. Mm -hmm. I sad sam je ja očekivao, to je bilo prvi put da ja nju vidim da. na sceni, očekivao sam neku visoku, gazelastu, crnu, marokansku, ne znam, alžišsku, što je već, ovaj, curu. Međutim, ona je, ona je jako mala, ali to nije ništa na uštrb njenog sekspila. Dakle, izašla je u nekim pantalonama, svilenoj košulji, sa tom dugom ravnom kosom, zavrtla par puta tu Hidreka. kosu to je bilo to. Imala je band koji je sjajan i koji u velikom uh, broju slučajeva uh, jako puno toga tempira. Zato je bitno kakve ima muzičare mm -hmm. i koliko su ti muzičari u mom životu i privatno i koliko su ti muzičari plaćeni za svoj mm. doprinos i to mm. je jako bitno. Uh, I koliko ti muzičari ne rade nešto na uštrb umjetnosti. Znaš, jer po meni, ja gledam, vraćajući se sada unazad, ti deset godina, ja nisam imao promašaj po, po tom pitanju da sam pjevao svugdje. Dakle, vrlo je bilo profilisano. Imao sam tu sreću da i upadnem nekako vrlo brzo u snimanje albuma, u bend koji je već bio profilisan kroz jazz mm -hmm. gerilu i slično. A, I imali smo uvijek sjajne koncertne dvorane, ljetne pozornice i, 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 i sve u tom nekom domenu i voliš intimne prostore. Jako. Ali tvoji koncerti su priča. Da. Samo evo sad smo vidjeli prije nego si sjeo ovdje. Turban ima 14 metara. Koliko? <laughs> Te sakrila si mi 5 metara, tamo si mi negdje sakrila. Kako Nismo, nije, 14, stvarno ima 14. Nego mi sam ga nešto brzo smotu pa mi se ovaj... <laughs> Joj, da smo mogli pa snimat pa što prošlo. si i kako si se vrtio i, i, e, i stavljao taj turban na glavu. Dakle, um, imaju i u tome neka mantra. Mm. Ja mislim da, da u svemu ima mantra. Znaš kad neko te pita, pa što radiš prije koncerta? Kao šta, šta radiš? Šta, šta učiniš da taj koncert bude? A te haljine, kreacije? Pa ne učinim ništa, naprosto volim svaki segment i pripreme za taj koncert. Ti znaš onaj moj catwalk, ja obavezno Uf. to negdje odradim, zabodem sve moguće propuste i pukotine na sceni sa tom štiklom. Ja stvarno ne znam kako ja glavu negdje ne slomim, ali nešto me... to su me... peturine ovakve? Pa peturine su velike, poprilično je to uvijek negdje 13-14 centimetara. Aha. <laughs> ovaj... Um... Ali volim štiklo, znaš, mm -hmm. volim štiklo od malena i a, sestre su valjda krive za to, mama, mm -hmm. znaš, obično bi se ostavljali, ostavljali, bi ispred ulaza štikle i onda bi se te štikle <laughs> nazule. <laughs> Kogod dođe nazuje štikle. Tako da, mm -hmm. vrlo, vrlo zanimljiv period, da, da. E, Cijeli svijet je tvoj i na dlanu je, malo Tako. te korona usporila možda, ali dom je dom. Zamislila. Više me je zamislila, uh -huh. poređala mi je prioritete, uh -huh. koncerti mi se vraćaju kao što sam ti malo čas i rekao, bit će jako zanimljivi projekat, a evo samo ću neke reći: beč uskoro datum, Dortmund datum, uh -huh. španija. Dakle, ludilo potpuno Aha. za iduću godinu, godina već počinje onako vrlo, vrlo užurbano, koncizno. Um, fokusirano kao što rekoh ima puno nekih um, divnih noviteta sa jazz uh, jazz festivalima mm -hmm. koji žele da budem uh, dio njihovog programa mm -hmm. tako da se, otvaraju mi se i neke uh, cjeline ili neke, neke oblasti koje do sada nisu bile kao što je francuska italija mm -hmm. ne znam evo španjolska cijelo, cijelom ovom godinom i tako jesi li ponosna osoba na Jako, ali tako ha? si ti za, zasvjetlucale oči kao da ćeš me pitati nešto drugo, ali ću ti reći, reći ću ti nas. Reći, ću ti... <laughs> Šta si me pitala? Eto vidiš kako si me zbunila. Zbunila sam <laughs> <Ni>. te. <laughs> Znam da nisam. Šta si me pitala? Ha? Jesi li? Ponosan. Ja sam uvijek jako ponosan. Znaš, um, čak i kad sam radio greške, mislim da te greške, ne mogu reći čak i da su greške bile, sve to je to bila lekcija. Mm -hmm. Sve je to bila jedna važna lekcija a, patosiranje da bi se raising up mm -hmm. što bolje i, i, i što snažnije i što više, visočije. Je li to to sada ili još jako puno toga nas čeka? Pa vidi, ja mislim da jako puno nas čeka zato što sam ja u kreativnom procesu. Ja sada mm -hmm. bukvalno iz mene ispadaju tako dobre rime, dobri, dobri tekstovi, dobre suradnje. Uh, mislim da ja sad tek ulazim u neku moju kreativnu mm -hmm. zrelost, znaš. Znam mm -hmm. što želim i za sebe imam jako dobar oslanac, dobar temelj, mm -hmm. dobre zidove. Ta moja kuća se gradi, ali jednom sam rekao ne želim da ta kuća nikada ima krov. Neka joj krov budu zvijezda. I nebo. I nebo. I nebo. Da. Uh, prekrasno pričaš o ljubavi kad se ljubav spomene. Je li ona smisao? Ne smijem ti ništa više reći. Ti jesi hodajuća je, ljubav. Ja jesam hodajuća ja, ja ljubav. Ja ne generaliziram. Da. Pa vidi, ja, ja stvarno kad volim, ja volim ono duplo, troduplo. Ja nekako volim svom svojom silinom. Ali... Mislim da nam takve ljubavi fali. Nekako susrećem ljude koji ne vole silno, koji ne vole iskreno, vole sa zadrškom, vole sa ručnom. Mm -hmm. Znaš? I kao... Um, volim te, ali ti neću sve priznati, neću ti sve ni reći, zato što se bojim da ćeš me povrijediti ili ostaviti ili zamijeniti ili whatever, mm -hmm. što god. Kod mene toga nema. Ja volim zbog sebe. Ja te volim svom silinom zbog sebe. Želim da ti da moju puninu ljubavi. Da to osjetiš. Jer to možda nećeš više nikad osjetiti. <laughs> da. Tako da ne libim se pokazati je čak ni onog trenutka kada znam ili osjetim da ona neće biti uzvraćena u toj mjeri, u toj jakosti, u toj jačini. Mm -hmm. Ali a, to je svrha, svrha je davanje. Mislim da je to S time to je S tim dobijaš sve a, bez da tražiš išta, išta za uzvrat. Samo daj, daj daj cijelog sebe, daj ono što jesi. Daj ljubav, daj osmijeh, daj taj pogled, daj um, dobrotu, milost, um, ne znam. Um, to da učiniš nekome dobro, ali da ne radiš od toga, that's it. To je da. život. To je, je suština življenja. Je. Znaš, jer sve drugo je farsa, pretvaranja, a meni je pravo da ti kažem toliko tih lažnjaka ono dovde da takve više nemam u životu. Evo, hvala Bogu da se to nekako lijepo iskristalisalo. Imam stvarno divne ljude, najdivnije prijatelje uh, na koje se mogu osloniti, koji se mogu također osloniti na mene, koji dolaze i na moje koncerte, kojima odlazim privatno i doma, pa se osjećam kao da sam kod sebe doma. To je to. Mm -hmm. Veliko je bogatstvo imati prijatelja. Čak nekad mislim da je još i veće bogatstvo imati prijatelja nego partnera. Mm -hmm. Jer partner ipak iziskuje dosta ustupaka, dosta kompromisnog i dosta čak nečega tog brojanja koje meni baš i ne ide. Da. Božo, Hvala ti za sve što nam Već daješ. Već gotovo. Da? da! E, bilo mi je prekrasno. Baš ti jedna. si predivna, prelijepa. Želim ti puno divnih trenutaka u oblacima. Da nikada zapravo ne silaziš uh, s oblaka. Um, da čvrsto stojiš na zemlji, da kako, ali da jednom, jednom nogom ipak budeš u tom imaginarnom svijetu. Mene je to sačuvalo. Sačuvalo je vjerovatno i Nikolu Teslu pa je napravio genijalne stvari. Leonarda da Vinča i sve druge da i ne nabraja, ima i puno. Ali ta genijalnost dolazi iz te jedne djetinje mašte. Nemoj nikad prestati da Dogovoreno. Hvala ti puno, puno, puno. Sve ste čuli, sve se ovo odnosi i na sve vas. Puno vam hvala što ste s nama. Sve znate, pratite, gledajte, lajkajte, šerajte, subskrajbajte se i vidimo se za tjedan dana. Bože, hvala puno. Volim te.